reakciju hrvatskom gospodarstvu zbog brojnih poduzeća i direktno ugroženih radnih mjesta u tim poduzećima u konačnici i zbog sprječavanja sloma, financijskog sloma naše države. Želimo ih i ovim putem pozvati da suzbiju svoje svoj ego i da se ne ponašaju djetinjasto, nego da odgovorno ispunjavaju zadaće koje su na izborima povjerili hrvatski građani. Naime, dok se njihova pisma razmjenjuju i dok se namudruju, direktno su ugrožena radna mjesta u Imunološkom zavodu, TLM-u, TES-u iz Pule, MID-u iz 3. maja, Kaštelanskim staklenicima i brojnim tvrtkama diljem Hrvatske. Samo na današnjih, u ovim trenucima je blokirano preko 35.000 poslovnih subjekata duže od godinu dana, a u kojima radi više od 13.000 radnika. Ukoliko se ne zaokrene politika i odnos prema gospodarstvu, i ta radna mjesta će biti ukinuta, ljudi će završiti na i onako prepunim zavodima za zapošljavanje ili će pobjeći iz Hrvatske. Procjena učinaka za štetu koja je svih ovih godina nastala, a zbraja se u preko 200.000 izgubljenih radnih mjesta u realnom sektoru, je nepotrebno navoditi kroz brojke, jer ta šteta je neprocjenjiva. Isto kao što će biti neprocjenjiva šteta ukoliko se ovim navedenim poduzećima ne pruži pomoć. A pomoć se može i mora pružiti jedino u konstruktivnom ozračju, u konsenzusu svih političkih aktera, prvenstveno onih koji su izabrani, a to su i predsjednica države i predsjednik vlade. Država u kojoj je pitanje dana će broj zaposlenih pasti ispod 1.300.000. Samo po sebi je taj broj dovoljan znak za uzbunu. A tek kad se pogleda struktura tih zaposlenih i po našoj analizi, od ukupnog broja zaposlenih u Republici Hrvatskoj na današnji dan, proizvodni radnici, odnosno oni koji stvaraju novu vrijednost, a na čijim leđima živi država od 4.576 gradova i općina sa brojnim administrativnim aparatom, je negdje oko 1/3 ukupnog broja zaposlenih.